Tako da snimimo i ovaj webinar kao što i ovaj webinar kao što i do sad smo snimali sve ove webinare koje održavamo, da ih znači i oni koji nisu iz nekog razloga mogli danas biti prisutni da mogu pogledati ili da se eventualno može poslati nekome da pogleda. Za one koji me još ne znaju, evo da se prvo i predstavim. Znači, moje ime je Nikica Cvitanović, živim u Zagrebu, rođen u Šibeniku. O Skyway projektu me je informirao moj dragi prijatelj i naš prije spomenuti regionalni lider Balint Varga i ja mu na tome zahvaljujem, jer me ovaj projekt oduševio i mogu reći da mi se sve više sviđa i evo u njemu sam prisutan već više od godine dana. I nadam se naravno da ću još dugo biti aktivno prisutan u ovom zaista fenomenalnom projektu za koji vjerujem da će trebati još desetljećima na ovaj ili onaj način. Naravno, pritom ne mislim na ove naše dionice koje očekujem da ćemo što prije moći vidjeti negdje na nekoj burzi. Ali evo o tome možda malo kasnije. Možda najbolje znači da počnemo sa samim webinarom. Evo ovako. Pa evo ja bih zamolio, još jedan put ću pitati, čisto da vidim situaciju, čak i ovi koji su rekli da im prekida, da li me sad malo bolje čuju i da li se ipak može razumjeti ono što se govori. E, super, to mi je drago, odlično. Odlično, super, znači svi dobro čuju, sad možemo onda nastaviti. Dakle, kao što vidimo na ovom slajdu ovdje, vidimo da je u stvari veliki problem u svijetu promet koji je sve gušći i sve veći. Ljudi imaju sve veće potrebe, žele prelaziti velike udaljenosti u relativno kraćem vremenu. Međutim, to je uzrokovalo jedno veliko povećanje prometa, velike gužve, betonske džungle, asfalte na ovom zapadnom dijelu, u zapadnoj civilizaciji i opet ovamo u ovim nekim istočnim zemljama u kojima u stvari zbog loših transporta i loših vozila, ali ipak također velike brojnosti ljudi i vozila dolazi do ovakvih gužvi, do ovakvih slika koje možemo ovdje vidjeti. Ono što je najgore u svemu tome, to je da su to pretežno se pogoni na fosilnim gorivima koja u izgaranju su vrlo štetna na ljudski organizam i na okolinu, znači na čitavu zemlju i na sve ono što je na cijeli naš okoliš koji nam je jako važan i iz tog razloga moraju se tražiti nekakva rješenja kako da i dalje imamo još kvalitetniji transport, a da on bude zaista ekološki, da ne bude štetan za naše zdravlje. Pa upravo, evo imamo još nekih tih slajdova u tom smislu, znači ovdje evo vidimo kako to u nekim zemljama kao što su Indija, Pakistan i slično, kako to izgleda prijevoz vlakom. Očito su potrebe velike, ljudi jako vole se voziti, ali su ovo nemogući uvjeti naravno. Evo ovdje vidimo kako izgledaju te petlje velike, jel? Tako da zaista se mora naći neko rješenje tu. Vidimo da klasična željeznica, ovdje imamo taj slajd klasične željeznice koja je preskupa, održavanje je skupo, nerentabilna je i neprofitabilna. Stalno slušamo o tome na televiziji, znači tu treba naći nekako drugačije rješenje. I ovdje na kraju vidimo koliko to zagađenje može štetiti okolišu, životinjama, biljkama, staništima, znači kod upotrebe fosilnih goriva. Dakle, to moramo, kao što ovdje se vidi na ovom slajdu, precrtati crvenom linijom i treba naći drugačija rješenja, treba naći ekološki način življenja, ekološki način transporta koji će omogućiti puno zdravije funkcioniranje čovjeka i životinja na ovom planetu, kao i biljaka. I iz tog razloga vidimo ovu dole sliku koja je jedan od takvih projekata sa nekakvim pametnim zelenim gradovima i sa međusobno povezanim transportima koji će biti ekološki, čisti, sigurni, brzi i pouzdani. Upravo o tome je razmišljao jedan veliki genij, Anatolij Eduardović Junicki, i kroz svoj projekt Skyway-a u nekoliko desetljeća razvijao upravo takva rješenja koja su sada evo pred pragom ostvarenja, dapače već se ostvaruju i vrlo brzo ćemo biti svjedoci širenja takve tehnologije i takvog jednog ekološkog transporta po svijetu. Dakle,
trebamo sad zalijevati i investirati u ovakve projekte koji će omogućiti zaista puno kvalitetniji i bolje, kažem, sigurniji ekološki transport. Pa da kažemo nešto onda malo o tom projektu Skyway, zbog čega smo tu i došli. U stvari ovako, ja bi u stvari na početku, malo sam se možda evo krenuo odmah sa projektom, ali ovaj, kao što je to uobičajeno kod nas, možda bi bilo dobro da prvo počnemo sa nekakvim novostima i informacijama. Balint mi se javio, evo baš tokom večeri smo preko poruka malo komunicirali, pa je spomenuo i neke novosti koje bi bilo dobro da po starom običaju u početku kažemo. Znači, bila je međunarodna konferencija u Pragu u Češkoj za regionalne lidere i ostale goste, gdje su bili i neki specijalni poslovni treninzi na kojem su učestvovali ti naši članovi. Tu nije bilo baš toliko predavanja o Skywayu, ali će se dalje dobivati nekakve informacije koje će se objavljivati u Face grupi kako ih budemo dobivali. Ono što je možda bitno da je Junicki otputovao na buduća gradilišta i da će biti novosti oko 25.4. kada se vrati. Također bih još spomenuo ovu akciju za ponavljanje paketa na rate pod istim uvjetima. Znači, svi oni koji su od 6. do 9. faze imali paket na rate mogu pomoću opcije repeat ili ponovi ponovno pokrenuti taj paket. Vidimo da imamo na našem back office-u i odbrojavanje koje traje do 31.3. i ta akcija za pakete, dakle, traje do 31.3. I ono što još treba tu spomenuti, da i oni koji su imali, znači od 6. do 9. faze imali paket bez rata, znači jednokratnom uplatom, mogu ostvariti također isti taj paket pod istim uvjetima, samo nam treba, znači, dostaviti svojim preporučiteljima, a kasnije dalje prema regionalnim liderima, znači broj paketa, ime i email osobe i koji je to paket bio, iznos paketa i broj dionica. Dakle, to odbrojavanje odnosi se na tu akciju. Zatim sljedeća, jedna jako, jako veliki događaj, vrlo važan događaj, je veliki regionalni seminar koji će 21.4. međunarodni seminar koji će biti održan u Zagrebu, vjerojatno u hotelu Antunović. Do kraja tjedna će se dobiti i raspored predavača. Po informacijama koje sam dobio, izgleda da smo uspjeli dobiti kompletnu ekipu Kapitala u Zagreb. To naravno sve možemo zahvaliti našem Balintu koji se potrudio oko svega toga. Znat ćemo i cijenu ulaznica, a u toku je organizacija cijelog tog događaja. Trudit ćemo se dobiti što više informacija za taj događaj. Naravno, doći će nam i gosti iz Estonije, Latvije, Ukrajine, Rusije i znači drugih okolnih država. Dakle, zaista jedan veliki međunarodni službeni seminar. Evo, mislim da je zaista na tako nešto svatko tko je aktivnije u ovom projektu na bilo koji način i kao investitor i kao suradnik, bilo bi jako poželjno i preporučljivo da dođe i da bude na jednom ovakvom događaju. Osim toga, znači, ne smijemo zaboraviti nešto što će prethoditi tom jednom velikom događaju, a to su naši info sastanci koji će biti održani 21., 22. i 23.3. u Zagrebu, Ljubljani i Splitu. I te informacije, naravno, o točnim lokacijama i vremenu, otprilike ili 18 ili 19 sati, ima objavljeno na Facebook grupi, ali isto tako i objavljuje se e-mailom. Od daljnih informacija kojih je zaista dosta u zadnje vrijeme, mislim da je jedna izvrsna stvar koja je već možda i spomenuta, ali možda neki koji sad slušaju to čuju prvi put, jer je to isto tako nova stvar. Dakle, uspjeli smo postići isto tako nakon jednog dužeg angažmana našeg regionalnog lidera da imamo prevedeno hrvatski jezik na našem back office-u,
znači u Skyway-u, to je pogledao. Možda će neke stvari još biti dorađene, ali u svakom slučaju to je izvrsna stvar za cijelu ovu našu regiju koju mislim da dobro razumijemo taj jezik, a uskoro naravno se može očekivati ako bude potrebe i mogućnosti, vjerujem da da, i na srpskom jeziku i slovenskom jeziku. Evo dalje, aha, nije se ništa čulo. Koju informaciju bi trebalo ponoviti, da li ste čuli? Da li ste čuli što sam rekao o održavanju regionalnog seminara u Zagrebu? Aha, sad ćemo probati nešto. Aha, dobro. Znači, osim znači, ovog velikog regionalnog seminara gdje ćemo dobiti, kažem, i uvažene goste iz Estonije, Latvije, Ukrajine, Rusije i mnogih drugih država i doći će gotovo čitava ekipa iz Skyway Capitala u Zagreb, znači ljudi koji su u upravnim odborima. Osim toga imat ćemo i naše info sastanke u Zagrebu, Ljubljani i Splitu 21., 22. i 23. 3. znači ovog mjeseca, na kojima ćemo također, znači ljudima koji dođu moći dati sve ove informacije. Ne znam da li se to čulo, evo ja sam ponovio. Da li se sad čujemo? Ok. Zatim, vrlo bitna informacija je da je naš back office, znači, od sada na hrvatskom jeziku, što omogućuje da ipak ovdje svi u regiji koji razumijemo taj jezik, znači možemo sada puno jednostavnije i puno lakše, oni koji možda ne znaju engleski i neke svjetske jezike, da mogu, da mogu se lakše snalaziti na back office-u, što je jako pozitivno i jako dobro. Jel? Evo, sad bih, ne znam šta da napravim, što se tako slabo čuje, vjerojatno je do interneta i do konekcije. Ništa ne mogu, nažalost, ništa tu napraviti u tom smislu. Da li je sad možda nešto bolje? Evo, kod nekih je 5 plus, da, 5, dobro. Evo, onda idemo dalje. Htio sam pogledati da li će eventualno se malo to sve popraviti, zato što idemo sad na jednu izuzetnu informaciju, veliku vijest koju su mnogi s nestrpljenjem očekivali. Evo, pa da i kažemo, dakle, 11. faza, došlo je vrijeme za 11. fazu i možemo reći i najaviti da 11. faza započinje 11.4. u 22 sata po našem vremenu. Dakle, drugim riječima, još smo u 10. fazi do 11.4. u 9 sati i 59 minuta i 59 sekundi. Evo, mnogi su stalno pričali, tražili. Ok, Denis. Dakle, mnogi su čekali tu informaciju, pa se nadam da će biti zadovoljni. Uglavnom, evo, došlo je vrijeme i sad svi oni koji možda planiraju eventualno još investirati ili žele informirati neke nove ljude, bilo bi dobro da to što prije učine, tako da svi koji to budu željeli mogu iskoristiti uvjete koje imamo još uvijek u ovoj 10. fazi. Znači, jer znamo da će u 11. fazi za iste pakete, iste vrijednosti će u principu se davati 20 do 40% manje dionica, ovisi o pojedinom paketu. Tako da je to jedna odlična vijest koju u svakom slučaju treba iskoristiti i to samim tim znači da projekt ide dalje, da razvoj projekta ide dalje, da se dionice prodaju, da naše dionice više vrijede i eto, to nas može sigurno samo veseliti. Evo, to bi bile te neke najvažnije vijesti, mislim da ih ima dosta i da su jako dobre.
A sada, s obzirom da vjerojatno imamo i nekih novih ljudi, novih oni koji su na webinaru, koji žele čuti informacije o Skyway projektu, onda ćemo krenuti evo dalje na sam projekt. Dakle, da kažemo prvo, ova muzika to nije do mene, to smo već nekoliko puta imali, to mora biti do ovog preglednika koji je kod vas, koji je kod pojedine osobe i on zadrži u nekakvoj cache memoriji nekakvu muziku od prije i onda se to ponavlja. Da, trebalo bi izaći pa ponovno ući. Evo, dakle idemo da kažemo što je to Skyway. Dakle, Skyway je jedna nova tehnološki i na mnoge druge načine naprednija generacija transporta koja se razvija već više godina i za sebe ima desetljeća znanstvenih istraživanja i studija. Mogli bismo reći da je to i revolucionarna tehnologija prijevoza putnika i roba koja se odvija na visini i koja predstavlja značajno jeftiniji, brži, sigurniji, ekološki daleko čišći i napredniji sustav prijevoza. Osim toga, odlikuje ga i vrlo moderan dizajn. Bitno se smanjuje samim način tim tehnološkim rješenjima od kojih su mnoga patentirana, implementirana i objedinjena unutar ukupnog sustava. Bitno se smanjuje zagađivanje okoline, štetno djelovanje na okolinu, bitno štedi prirodni prostor, zauzima dosta manji prostor za jednak kapacitet transporta u odnosu na danas postojeća i korištena rješenja. Glavni i odgovorni, gdje je tu slajd, ovako. Znači, glavni i odgovorni za ovaj projekt i za sve ono pozitivno što je on donio i što nam donosi i što će nam donositi u budućnosti je gospodin Anatoli Eduardović Junicki, koji, evo vidimo ga ovdje na slici, koji je ruski znanstvenik, inovator, vodeći glavni konstruktor. Izradio je tu HURT tehnologiju, takozvanu HURT tehnologiju prijevoza, lider u dva projekta u Ujedinjenim narodima, vlasnik više od 140 patenata, 18 monografija, 200 znanstvenih radova i tako dalje, kao što piše ovdje sve, jel, znači čovjek zaista svestran koji je dobio puno, puno nagrada za svoje radove i koji, evo, je glavni čovjek Skyway-a. Evo ovdje vidimo kako je išao razvoj Skyway-a od 2001. do 2009. pa na kraju sve do danas. Ovo je diploma Zlatna kočija koja se već tri puta ju je dobio Skyway za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. Znači, to je jedna međunarodna diploma, nagrada. Zatim imamo razno razne certifikate o sigurnosti, certifikate o tehnologiji koje svakodnevno moraju, ne moraju, nego ostvaruju, znači u Skywayu dobivaju sve potrebne certifikate, jel, koje moraju imati vozila, tehnologija i sam projekt. Evo, vidimo i ovdje isto tako te certifikate i diplome. Znači, certifikat za dizajniranje patenta, znači tu su sada i patenti, znači patentirano je u nekoliko država i na nivou, znači svjetskom, kao i na nivou različitih država, posebno Kina, Japan, Europska unija, Bjelorusija i tako dalje po svijetu, znači zaštićeni su patentom izumi i pronalasci i tehnološka rješenja koja ima Skyway. Evo tu vidimo, to su Bjelorusija, Japan, Kina, Australija i tako dalje. Također su i članovi gospodarske komore, znači Bjelorusije. A sad idemo malo vidjeti, evo, kod nekih je dobro, kod nekih je malo lošije, ali evo, ja se nadam da će vremenom ipak velika većina moći kvalitetno pratiti webinar. Znači, idemo sad malo nakon svih ovih papira i dokumentacije na samu tehnologiju. Ovako izgledaju te šine koje naravno nisu kao obične šine, nego su vrlo posebne. Znači, to su izumi koji su dizajnirani, posebno patentirani od strane gospodina Junickog. I vidimo da, i naravno da se i dalje razvijaju i savršavaju. Vidimo da tu imamo u stvari nekakvo čelično tijelo
unutar ili okvir unutar kojeg se nalaze šipke ili sajle željezne skupljene u određene kao određene snopove iznad koji, ispod čega se nalazi smjesa gume, posebna smjesa gume i betona, a u ovom donjem dijelu vidimo i dvije ove cijevi koje služe za vođenje, za komunikaciju i za provođenje komunikacije širokopojasnog interneta, a ova druga znači za energiju ili drugim riječima električnu energiju i s kojom će se napajati dakle vozila koja budu vozila tim šinama. Zatim imamo ovdje druge isto tako druga tehnološka rješenja koja su osmišljena već odavno i koja su uključena u cjelokupni koncept ovih vozila. To su znači kotači, vrlo su bitni kotači. Ti kotači su ujedno i elektromotori, imaju ove sigurnosne male kotače sa strane i još puno tih bitnih dijelova koji pojačavaju sigurnost i uštedu energije koja je potrebna za znači vožnju vozilima u koja su one implementirana, tako da imamo ovdje informaciju da pri brzini od 150 km na sat sa tri putnika na 100 km bi se potrošilo ekvivalentno kao recimo 0,35 litara goriva. Naravno neće biti gorivo ili fosilna izvori energije, nego će biti ova električna energija, ali to je tolika količina energije kao što bi bilo u 0,35 litara, što je izuzetno malo na 100 km s obzirom na ovu postignutu brzinu, broj putnika koji bi bili u tom vozilu. Evo ovdje vidimo i uživo sliku iz Ekotehno parka. Znači to je konstrukcija Skywaya i za Unibus i za najveće brzine. To je konstrukcija, otprilike tu visina nekih 8-9 metara, a jednako toliko 8-9 metara ide u dubinu, znači u zemlju. Vrlo sve precizno napravljeno, laserski, znači precizno, tako da moglo bi se reći na najvišem nivou. Ovdje imamo jedan slajd koji nam govori o važnosti aerodinamike. Dakle, dok se vozilima kretalo 30, 40, 50 km na sat, onda to nije bilo toliko značajno jer je sam koeficijent otpora i njegov utjecaj na energiju koju troši vozilo koje se kreće bio možda do 30%, međutim kod recimo brzina 300 km na sat i više on iznosi 90% utjecaja na ukupnu potrošnju i zbog toga je izuzetno važan, pogotovo kod trkačkih automobila, jako se pazi znači na taj koeficijent, pa je naravno o tome vodio računa i gospodin Junicki i upravo je u svojim istraživanjima se došlo do toga da kad vozilo ide na određenoj visini iznad zemlje, tada koeficijent aerodinamičkog otpora, taj CX je 0,05, znači daleko i 400% manji može biti nego što je to na zemlji i upravo to je jedan od razloga zašto je takav transport dakle, u tom smislu u velikoj prednosti. Ovdje vidimo da i najbrži trkači automobili postižu taj CX negdje oko 0,2. Idemo na sljedeći slajd. Dakle, evo ovdje vidimo u stvari sve vrste vozila ili barem onih glavnih tipova vozila koje Skyway nudi. Znači to su brzinski, ovo je za velike brzine, do 500 km na sat, do 500 putnika, 10.000 km udaljenost može biti. Zatim gradski ili urbani, do 150 km na sat, će ići 7 do 168 putnika, bit će jako puno izvedbi, naravno svakog od ovih tipova vozila. Radijus kretanja 250 km. Zatim imamo ovaj kao lagani prijevoz, u stvari mogli bi reći osobni, unibike, do 150 km na sat, a s obzirom na različite izvedbe imat će 1 do 8 putnika i teretni program ili teretna vozila koja će isto tako biti u vrlo različitim izvedbama, ovisi o tipu tereta i o potrebama, isto do 150 km na sat, radijusa kretanja do 10.000 km, što je zaista izuzetno dobro.
Evo ovdje vidimo znači kako će se energija koju će biti, koja će biti potrebna, koja je inače vrlo, znači za ovaj vrlo štedljivi oblik transporta, ali ta energija koja će biti potrebna bit će dobivena iz obnovljivih izvora energije, znači iz sunčevih ćelija, znači sunčane energije i iz ovih vjetroelektrana koji će proizvoditi energiju, pa čak i na samom tom putu, u samoj infrastrukturi prometnoj koja će biti postavljena za ova vozila, velikim dijelom, možda i potpuno, moći će se znači energetski pokretati ova vozila. Evo, tu imamo jedan primjer u ekotehnoparku u Živo, gdje je to samo primjera radi napravljeno, znači sa dvije solarne ploče i gore imamo vjetroelektranu. Ovdje opet imamo znači jedan primjer vozila, znači urbanog vozila Skyway-a koje će iznad, znači na visini, neometano, bez semafora, bez gužvi, prolaziti i prometovati velikim brzinama, dok dole vidimo kakve su gradske gužve s automobilima i za to vrijeme, znači u Skyway vozilima neometano će se moći vrlo efikasno znači prevaljivati velike gradske udaljenosti i vrlo brzo stići do odredišta. Ovdje dole isto tako vidimo, znači na ovoj zadnjoj desnoj slici, da se preko određenih morskih zaljeva ili uvala mogu također graditi ovakve ili povezivanje otoka, konstrukcije Skywaya, pa čak i do visina preko 30 metara, i da i ne može znači smetati niti vrlo visoki valovi, pa čak i možda i tsunami valovi, a isto tako i jaki udari vjetra, mislim negdje čak i do 200 km na sat, znači tako je to konstruirano da neće stvarati probleme. Evo ovdje još nekoliko primjera, ovo su ovi manji, znači osobni unibajkovi, vozila koja mogu biti 2 do 8 putnika, da li možda u nekakvim parkovima, da li uz šetalište, uz obale rijeka kod velikih gradova, ili naravno u bilo kojem gradu, znači ima nekoliko namjena, rekreacijskih, sportskih, poslovnih i univerzalnih i tako dalje, znači u svakom trenutku imaju jednu dozu osobnosti, znači da jedan manji broj putnika se može s njima prevesti tamo gdje želi na cilj, na svoj cilj. Evo još jedna tako slika, znači tih izvedbi je jako puno, ovo su znači isto jako interesantni projekti kod povezivanja nekakvih otoka ili negdje gdje je razvedena obala pa treba premostiti određene morske ili vodene površine. Ovdje vidimo isto nekoliko tih stanica kako su izvedene, nekoliko slika, znači kako se mogu različite izvedbe Skywaya realizirati u gradskoj sredini. Jedna prekrasna stranica, mislim da je ona namijenjena negdje za Ujedinjene Arapske Emirate, ako sam dobro zapamtio. Ovakav tip jako lijepo izgleda, zaista je prekrasna, tako bi nešto znači trebala izgledati jednog dana u stvarnosti. Ovdje imamo, samo malo. Ovdje imamo znači teretni program gdje se isto preko paleta standardiziranih vrlo lako može utovarivati bilo kakav znači materijal ili teret koji može stati u takvom obliku transporta i nakon toga on je već na svojim šinama gdje ide, kao što vidimo na sljedećoj slici, iz nekakve tvornice dalje prema svom cilju, znači u nekakva skladišta ili u daljnju prodaju, znači na ciljano mjesto. Evo još nekoliko oblika teretnog programa. Znači ovo je gore za rasute terete koji se lako može znači i puniti i prazniti i na vrlo brz način. Ovo je jedan primjer za koji su mislim zainteresirani više u Urugvaju jer imaju takav tip zemljišta, uglavnom to su kanjoni rijeka u nekakvim udaljenim nepristupačnim predjelima koji se evo bez velikog zadiranja u prirodu može se isto tako vrlo lako izgraditi znači infrastruktura Skyway-a. Ovdje isto tako nekoliko takvih primjera. Dole imamo ovaj Unicar, jedno veliko gradsko vozilo od 48 mjesta. Pa onda Unispeed, gdje se mogu prelaziti močvarna područja, opet minimalno zadirući u okolinu i minimalno smetajući toj okolini na bilo koji način.
Ovo je isto jedan vrlo interesantan projekt koji se razvija već duže i na koji Skyway jako računa. Znači, to su luke, posebno specijalizirano luke povezane sa transportom Skywaya, pogotovo interesantne u otočnim zemljama tipa Filipina, Indonezije, gdje je vrlo nezgodno raditi luke koje su inače jako skupe. Ovdje bi trebalo za puno manje, znači, ulaganja moći stvoriti jedno pristanište za brodove koji će daleko brže nego što je to do sada bilo moguće vršiti utovar, istovar, sirovina i drugog materijala i voditi ih dalje na odredište. Zatim ovdje imamo jednu sliku koja pokazuje usporedbu različitih tipova transporta. Ovo zadnje je znači Skyway, znači da li su to autobusi, šinski promet, željeznica, automobilski promet itd. Znači ovo je kapitalni troškovi, znači koliki su troškovi ulaganja u takvu, u jedan takav, jednu takvu prometnu infrastrukturu. Vidimo da je tu daleko manje kod Skyway, daleko manje nego kod drugih oblika. Pardon. Zatim imamo ovu drugu sliku koja govori o zagađenju okoline, gdje opet Skyway sa jako niskim stupnjem, to jest najniže ima zagađenje okoline. Zatim operativni troškovi ili troškovi održavanja. I ova četvrta je u stvari stupanj transportnih, znači stupanj vjerojatnosti događaja nekih nezgoda prilikom transporta. Znači na sve se te elemente jako mislilo i tu Skyway ima izuzetno dobre rezultate. Evo ovdje je znači jedna zgodna slika koja govori o tome kako smo prije možda i ne tako davno, 2000. godine, imali ovakav telefon na brojčanik i koji je bio isključivo telefon i mogućnost komunikacije. To je jedna iz današnjih perspektive gledano jedna skromna komunikacija sa svojim ograničenjima, žična i tako dalje. Međutim, danas imamo smartfone, jeli, mobitele, smartfone, znači pametne telefone koji su u stvari i kompjutor i cijeli komunikacijski centar, ali i računalo i poslovna knjiga, znači gotovo sve što nam u svakodnevnom životu treba možemo obaviti preko tog računala, svugdje smo dostupni, svugdje smo u komunikaciji sa ljudima po cijelom svijetu, tako da je to jedan ogroman napredak tehnologije. Međutim, vidimo da kod transporta, iako je od tih dana, i onda su postojali automobili, i 2000. godine bilo ih je nešto manje, ali ih je bilo isto dosta, oni su uznapredovali, malo su veće brzine, malo je bolji dizajn, međutim, nije se drastično riješilo taj problem transporta, da pa će se on još više pogoršao jer je doveo do velikog zagađivanja i do velikih gužvi, nemogućnosti parkiranja, znači do značajnih problema, zagušenja općenito jedne gradske grada itd. Upravo zato Skyway, mislim, odavno su ljudi dakle primijetili da se treba tražiti rješenja za takvu situaciju, ali evo, mi možemo reći da je Skyway na čelu sa gospodinom Junickim upravo našao ta rješenja i, i evo iznio ih u ovim svojim projektima koje smo već kroz ove slajdove većim dijelom i vidjeli. Znači, mi upravo tu revoluciju možemo usporediti sa ovom revolucijom telefona, možemo ovako to usporediti sa revolucijom u transportu ljudi i roba po cijelom svijetu, da bi ljudi brzo i efikasno i sigurno i udobno stizali, naravno i jeftino, povoljno, stizali na svoje odredišta bilo gdje na svijetu. Naravno, Skyway se predstavljao i na sajmovima, već do sad na 7, 8 ili 10 sajmova, znači ovo je bio znači predstavljanje na velikom Inotrans sajmu u Berlinu, gdje je doveo i svoja vozila i bio je na štandu koji je bio jako, jako posjećen, svih je zanimalo što se to događa. Evo, to je isto tako, Inotrans sajam Berlin, tu je bio i naš regionalni lider Balint i puno nam je pričao o svemu tome što je tamo bilo, a i poslije je uvijek spomenuo. Znači, ovo isto tako je jedna najveća izložba transporta u Australiji, Austral Plus, svake dvije godine se održava, tu je isto bio prisutan i Skyway, izazvao veliko interesovanje. Zatim imamo Moskvi sajam koji je bio 6. do 8. 12. 2017. znači relativno nedavno, krajem prošle godine.
Isto tako su tu bili vrlo zanimljivi ljudi koje iz politike, iz gospodarstva, iz poduzetništva, a i svi ostali koje je zanimalo da se što bolje upoznaju i informiraju o ovoj tehnologiji. Ovo je 29.11. Ovo je Eko Techno Park, testiranje Unibike-a, pretpostavljam. Evo, to je Eko Techno Park, znači, da malo kažemo nešto o Eko Techno Parku, to je jedan, znači, poligon, jedan prostor u blizini grada Marijina Gorka u Bjelorusiji, na površini od oko 35 hektara, sa još nekih 16+22 km produžetka za brzu prugu, koji je službeno otvoren 1.7.2017. ali je već prije naravno građeno i rađeno u njemu. I dalje se nadograđuje i on će u biti izgledati na kraju nešto kao što je na ovoj maketi. Puno toga se već napravilo, znači za brzu prugu ove dionice, pa onda za Unibus, za Unibike. Neka vozila su znači tu i certificirana, tu se primaju sve delegacije da bi im se pokazala tehnologija Skyway-a. Tako da ima višestruku multifunkcionalnu važnost i ideja je da se takvi parkovi znači izgrađuju i na drugim, znači barem po jedan na nekom kontinentu, znači u drugim državama, mislim da je plan bio Slovačka, Kanada i još po nekim mjestima u svijetu na 5-6 mjesta. Evo ovdje vidimo kako to izgleda sad kad su tu već konstrukcije praktički napravljene. Ovo je isto bilo neko festu, znači na otvaranju ekofesta u, znači u Ekotehno parku. Evo, to su sve te slike kako to izgledalo prije, kako se gradilo ove krivine, okuke koje će služiti i koje služe za testiranje, certificiranje, vožnje u svim uvjetima. Evo, tu se vide i znači sve to uživo iz Ekotehno parka. Ovdje vidimo i sliku za teretni program, znači koji treba podnijeti jako visoke težine, to je konstrukcija koja može podnijeti visoke težine, pa i to jednim dijelom dakle isto tako prezentirano i postavljeno u Ekotehno parku. Ovo je isto tako iz programa rasutog tereta za znači teretni program. A ovo je uživo, znači vidjelo se sve tu. Naš Balint je tu bio i Kristijan, znači tu se vidi ta vozila u živost, evo Kristijan sjedi unutra, znači to su unibusovi za gradski promet, ovaj unibike, evo ovdje su sjeli malo unibike, ovo je sportska verzija, znači ona ima i pedale, tako da oni koji žele mogu malo i pedalirati i razvijati svoje mišiće, a ujedno stvaraju energiju koju mogu pokretati ova vozila. Evo, to je isto jedan od tipova, znači vozila. Ovdje imamo jednu zanimljivu sliku, da je u stvari neki vizionari su 1914. godine rekli i pretpostavili, to predvidjeli da će transport za 200 godina biti negdje na visini i da je to nekakva budućnost transporta, a onda evo ispalo je da je gospodin Junickih je malo preduhitrio, pa je za nekakvih 100 godina, 2014. ili ajmo reći 100 i nešto, mi vidimo da to postaje stvarnost i da upravo prema tome ide budućnost transporta. Evo, ovo je jedan primjer napravljen za, čini mi se, za Budimpeštu, ali vrijedi za bilo koji grad, znači koji ima neku veliku rijeku, veliki gradovi obično imaju velike rijeke pored sebe, postoje šetališta i može se na vrlo jednostavan način, bez da se puno toga ruši i uništava, mogu se ugušiti ova postolja i naravno postaviti ova konstrukcija gdje nesmetano znači može prometovati unibike ili unibus. Zatim imamo znači po cijelom svijetu veliki interes, već dugo surađuju gospodin Junicki i Rod Hook, bivši ministar transporta Australije koji je direktor Australije, Skyway Australija. Australija planira izgraditi oko 40.000 km Skyway dionica, a u prvom planu je izgradnja dionice u vrijednosti od 57 milijardi australskih dolara. Već je tu puno toga napravljeno, papirološki, vade se te dozvole, papiri, certifikati i tako dalje, što je već sve potrebno, tako da već nekoliko godina se radi na tome. I naravno to ide uvijek nekim svojim tokom, svom kraju i krajnjem cilju implementacije
tih projekata. Osim Skyway Australije imamo i Skyway Indiju, znači gdje je Skyway jako zainteresiran pa ima svoju ispostavu i imat će svoje podružnice, ispostave, predstavništva bilo gdje u svijetu gdje to bude potrebno. U ovom slučaju to je još Skyway Indija, Skyway Indonezija, Skyway Kanada, mislim da će biti Skyway Izrael. Ali kažem i svugdje drugdje gdje osjete da je pojačana potreba, pojačan interes i potreba da budu prisutni na taj način. Evo ovdje vidimo znači Indiju koja je izuzetno zainteresirana, čije su delegacije nebrojeno puta dolazile u Ekotehno Park. Prvi projekti koji su potpisani u vrijednosti od 926 milijuna dolara, tri projekta u državi Jarkand. Tu je na ovoj slici ministar prometa Indije. Ovdje vidimo pametne gradove, još jedan od projekata povezanih u okviru cijelog ovog tehnološkog projekta Skywaya, gdje će se naravno raditi nekakve zgrade i mogućnosti stanovanja i kuće u zelenilu, znači u ekološkom prostoru, nedirnutom, povezanom Skyway prometnom tehnologijom. I upravo pošto ti smart linear city ili pametni linearni gradovi su dosta zanimljivi, ima nekoliko kompanija koje su vidjele prednost da se ide u tom smjeru, bile su na jednom sajmu u Indiji, među kojima je sudjelovao i Skyway sa gospodinom Junickim i tamo je Junicki znači, predstavio svoja rješenja i zato je dobio i nagradu i diplomu što se vidi ovdje gore na slici. Znači Indija želi napraviti 90-ak takvih linearnih gradova, to su ogromne znači, vrijednosti i sigurno da Skyway može i bit će jednim velikim dijelom uključen u izgradnju tih gradova. Jer interes je zaista velik i jedno povjerenje koje se stvorilo između indijskih ministarstava i poslovnih ljudi i Skywaya je jako veliko i tu su jako dobri odnosi postignuti. Evo, 4,5 milijuna kilometara, znači Indija namjerava znači prometnica napraviti i isto tako želi imati ekološki prijevoz koji neće upotrebljavati fosilna goriva i to je naravno jedna velika prilika za Skyway tehnologiju i za Skyway da bude prisutan u što većem postotku na tom tržištu. Evo ovdje vidimo još neke takva rješenja, nekakvih zgrada modernih i ovdje u krajnjoj desnom kutu, znači to su zgrade Skywaya povezane Skyway transportnom tehnologijom. Za ovakve projekte najviše zainteresirani su Ujedinjeni Arapski Emirati, 1,5 milijardi dolara, znači je vrijednost takvih projekata. Tu su glavni gradovi, jeli Abu Dhabi i Dubai. Znači oni imaju interes povezati ovako ovom tehnologijom svoje otoke, da li prirodne, da li umjetne. I spremni su to naravno dobro i platiti jer imaju novaca, to im nije problem. Evo, tako to treba izgledati, znači ti pametni gradovi i jedan novi ekološki način življenja koji nas čeka u budućnosti. Evo, tu je još jedna slika koja to pokazuje. Također se isto tako postoji ideja i razgovori o brzoj pruzi, znači to bi bio Unispeed za najveće brzine između Abu Dhabija i Dubaija i nadamo se da će i to uskoro krenuti. Ovdje vidimo da je Dalaj Lama također kad je čuo za Skyway, za gospodina Junickog, pozvao ga je da dođe i da ga posjeti, da mu iznese svoje ideje i svoja rješenja i sve ono što je napravio. I vidimo to upravo ovdje na ovim slikama. I tada je dogovoreno i napravljen potpisan ugovor da se od ovog grada Kangra poveže sa rezidencijom Dalaj Lame, jer to je relativno nepristupačan prirodni prostor sa visokim planinama, a Dalaj Lamu posjeti godišnje i preko milijun ljudi, tako da je izuzetno interesantno jedan ovakav oblik transporta da se primijeni upravo na ovakvom području. Evo, i tu isto, znači puno toga je pripremljeno,
Dakle, već i neka vozila su tu pripremljena i sad samo jedva čekamo da zaista vidimo onako i konkretno, znači da počnu radovi i da se počne implementirati ta tehnologija na ovom području. Više od 10 država znači ima te prednarudžbe za upotrebu SkyWay tehnologije, tu su znači ovdje ću ih samo spomenuti: Brazil, Urugvaj, Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, plus ove od prije Bolivija, Vijetnam, Ujedinjeni Arapski Emirati, Rusija, Australija, znači praktički cijeli svijet i mnoge značajne države u svijetu. Ono što možemo reći da je znači velik dio tih ugovora je potpisan, neki su potpuno isfinancirani, neki su u fazi financiranja, neki će tek biti, ali će ove godine bi trebalo krenuti do kraja godine nekih 30-ak projekata. Evo, kao što vidimo na ovoj slici, znači od 2018. godine kreće izgradnja 10 projekata koji su već u nekoj fazi financiranja, 4 su po informacijama koje imamo potpuno isfinancirani, a ukupno će ih biti 30 ili 31 do kraja godine. Više od toga bi bilo čak i previše, uprkos interesu, jer ni kapaciteti SkyWay-a trenutno ne mogu još uvijek zadovoljiti tako visoki broj projekata i potreba, pa će to ipak znači, tempom ići, mada ja mislim da je ovih 30 projekata ovako velikih po svijetu nešto jako, jako veliko i uopće nije zanemarivo, dakle to je sasvim dovoljno za razvoj jedne svjetske kompanije kao što je SkyWay. Tako da evo, možemo očekivati znači i dalje puno toga na tom području i sigurno da će nas naš Balint izvještavati svaki put o svim pomacima koji se budu događali, kao što će i sama kompanija kao i uvijek do sada objavljivati to i u svojim videima i na web stranicama i na svim službenim znači mjestima. Trebamo samo pratiti i veseliti se razvoju koji će se događati u budućnosti. Evo tu na kraju još bih samo spomenuo, mada je ovo ovdje nulti kilometar, ali me uvijek asocira na nekakve novčiće ili kojine, pa ćemo samo spomenuti da će prateći svjetske trendove SkyWay kao jedna svjetska kompanija koja će sutra po mom dubokom uvjerenju biti jedna od najvećih građevinskih kompanija na svijetu, znači uvešće i svoju kriptovalutu, to je sljedeće uvodi, već radi neko vrijeme na tome, dugo i ja bih rekao, uključila jako veliki broj stručnjaka da to odrade kvalitetno i na pravi način. To će biti takozvani utility tokeni. Zašto utility tokeni? Ja sam to malo onako gledao po internetu, koliko sam uspio shvatiti, osim što oni su i najprihvaćeniji, tako smo objašnjenje dobili u većini znači država, ali osim toga oni se uvijek izdaju za nekakve buduće proizvode i usluge neke kompanije. Znači najčešće se onda ide na taj tip utility tokena. Detalje o tome ćemo naravno čuti kad god budu u kompaniji imali neke novosti, znači mi ćemo njih sigurno u sljedećim danima i mjesecima čuti sve informacije o tome. I naravno ono što je bitna upotreba, onaj koji možda još nisu u toku, da to spomenem, da bude jasnije, znači glavna upotreba tog tokena je upravo u transportu i svim transportnim uslugama SkyWay-a koji će postojati u svijetu, znači moće se taj novac, taj kripto novac, nazovimo ga tako, jel? Znači moći će se upotrebljavati i koristiti za plaćanje karata, ulaznica i bilo kojih transportnih usluga bilo gdje po svijetu, budući da je to sve elektronski, kompjuterizirano, osigurano preko blockchain tehnologije, najsuvremenije, onda će se u principu na vrlo lak način raditi transport tih sredstava i moći se koristiti bilo gdje da se čovjek nađe u bilo kojem dijelu svijeta. Znači, bit će brojne prednosti takvog načina plaćanja, bit će nekakve možda narukvice ili uređaje koji će odmah detektirati prilikom ulaska u vozilo i skinuti određenu znači, količinu ovih tokena, koliko je potrebno znači, za vožnju u takvom vozilu. Dakle, sve će biti automatizirano, elektrificirano i povezano u jedan napredni operacijski ili operativni sustav kao što imamo na kompjutorima koji će povezivati međusobno sva vozila SkyWay-a, o čemu nam je nešto pričao jednom prilikom u Budimpešti drugi čovjek SkyWay-a, Sergej Sibirjakov, i vjerojatno znači, ta sama ideja će se još razrađivati, a mi ćemo kad bude sve spremno čuti sve te informacije, u to sam sasvim siguran. Evo, to bi bilo to. Sad nam je ostalo još 10-ak minuta, znači idemo ovako da vidimo
Evo, na brzinu, znači ono što sam htio reći, znači govorili smo jako puno o, bilo je nekih novosti, govorili smo jako puno o tehnologiji Skyway-a i zaista ima jako puno toga, pa je teško to i ukratko sve ispričati, ali ono što je nama sada značajno ovdje, to je da možemo postati mali ili srednji investitori i možemo, znači, uložiti u ove dionice Skyway-a, u buduće dionice Skyway-a koje će biti izlistane na burzi, kako je kompanija rekla, sa vrijednošću 1 dolar jednako jedna dionica. U ovom trenutku se nalazimo u 10. fazi još uvijek. Rekli smo da uskoro idemo u 11. fazu, znači evo prilika je da sada iskoristimo još mogućnosti koje imamo u ovoj 10. fazi. Pa ćemo kratko proći. Ovo sve imamo na našem back office-u, evo od prije neki dan imamo to i na hrvatskom jeziku, dakle i na svim drugim brojnim svjetskim jezicima, tako da mislim nije nikakav problem da se sve ove informacije mogu tamo vidjeti, brojevi su jasni. Ja ću kratko proći kroz sve to. Znači ovdje imamo jedan specijalni paket koji se zove Inotrans paket i koji nam za 1000 dolara, ako uzmemo prvi put, za prvi 1000 dolara daje 90 tisuća dionica po diskontu 90, što znači 90 dionica po svakom uloženom dolaru. Ali ukoliko drugi put uzmemo taj isti paket u toku iste faze, tada imamo za tih drugih 1000 dolara 120 tisuća dionica, a treći put za trećih 1000 dolara dobivamo 160 tisuća dionica. Tako da se taj paket isplati u principu uzeti za one koji, i naravno svaki sljedeći put, četvrti, peti i šesti, ako se uplaćuje još po 1000 dolara, dobije se svaki put 160 tisuća dolara, pardon, 160 tisuća dionica, što znači da se isplati za investicije preko 3000 dolara, ko tako odluči, isplati se onda razmišljati o ovom paketu, bolje rečeno on tada ispada najpovoljniji i najisplativiji. Ovdje pored imamo znači business start paket koji imamo u dva mjeseca ga plaćamo u dvije rate, 600 dolara, znači 300 dolara mjesečno. Zatim imamo ove VIP pakete, ali evo prije nego nastavim dalje, ja ću još samo pitati da ipak vidim da li me neko sluša, dakle da li se još uvijek dobro čujemo, ako mi možete samo označiti, može, znači izgleda sad bolje nego u početku, eto super. Odlično, odlično. Evo, onda idemo dalje da prođemo i ove pakete. Dakle, imamo ove VIP pakete od 5000 do 50000 dolara, znači 5000, 10000, 25000, 50000 dolara, za koje dobivamo, jednokratno se uplaćuju, za koje dobivamo 600000, pa onda 1.400.000, 3.625.000 i 8 miliona dionica, kako za koji paket. Dakle, to sve možete ovdje pročitati, sve je jednostavno i jasno, diskonti su isto vidljivi. I za ove VIP investicije dobiva se još posebno jedno drvo ili voćka koja će biti zasađena na vaše ime u Ekotehno parku, da se zna da ste vi taj jedan VIP investitor koji je na ovaj način investirao u Skyway. Zatim imamo dva paketa za maloljetne osobe, kid i student, znači može i koristiti bilo koja maloljetna osoba, ali mora biti registrirana preko accounta, preko ID-a, znači preko računa ili naloga neke punoljetne osobe, normalno vjerojatno da li roditelja ili bake, djeda ili tome slično, ali može se u stvari bilo koje, znači maloljetno dijete, nečak ili od prijatelja, nije bitno, znači upisati u Skyway, ali se mora znači dati podatke o toj maloljetnoj osobi i napraviti potrebnu verifikaciju. I onda se mogu koristiti ovi paketi. Evo, ovaj paket u 9 mjeseci ide na rate, znači 585 dolara je ukupna vrijednost ovog kit paketa, dobije se 58.500 dionica, a ovaj drugi, znači to je 65 dolara mjesečno, a ovaj drugi 150 dolara mjesečno u 9 mjeseci, znači 162.000 dionica ukupno i ukupna investicija 1.350 dolara. Zatim imamo ostale investicijske pakete, programe na rate, koji su isti kao oni koji su bili po iznosima, kao oni koji smo vidjeli VIP pakete, znači od 500 dolara mjesečno, ukupno 5000 dolara, koje daju 575000 dionica, pa onda 1000 dolara mjesečno, ukupni iznos, znači 10000 dolara u 10 mjeseci, dobije se 1.350.000 dionica, pa imamo 2.500
dolara mjesečno, znači to su malo veći paketi, 25.000 dolara ukupne vrijednosti, na kraju ovaj od 50.000 dolara, a ove brojeve, kažem, možete i sami vidjeti točno koliko koji donosi dionica i koliko, znači sve je napisano, sve imamo u našem back office. Zatim imamo ove, pa rekao bih možda ipak i dosta popularne u ovim našim prostorima pakete, koji su nešto manjih vrijednosti, pa omogućuju svima da sudjeluju u jednom ovakvom projektu investicijskom. Znači to su paketi koji ukupne vrijednosti, ovaj start, znači 250 dolara, senior 400 dolara, steady 1000 dolara i business 1800 dolara, kroz od 8 do 10 mjeseci su otplate i vidimo da nam to ispada od 25 dolara mjesečno, to je prvi paket, pa business paket do 200 dolara mjesečno. Ovdje je samo još bitno naglasiti da možemo, da vidimo imamo li to na drugoj slici, samo malo. Ne. Znači ovdje samo treba odabrati kod ovih paketa da li želimo platiti dvostruku ratu, prvu ratu platiti dvostruko i tada imamo, to se može označiti, kažem, na back office-u jednom kvačicom, točno je označeno, i znači da li ćemo platiti prvu ratu dvostruko i tada dobiti odmah i ove bonuse, koji ovdje pišu ispod, znači ukupnu vrijednost dionica, ili možemo napraviti da u toku mjesec dana nađemo dvije osobe koje će također uplatiti rate nekih paketa i na taj način ostvariti bonus, tada ne treba biti ta rata dupla. Ja mogu samo reći da iskustvo govori, barem u mojoj strukturi i ljudi koje poznajem, da je velika većina ljudi se odlučila da prvu ratu plati dvostruko i tada je osigurala te svoje bonus dionice, znači ne mora onda biti u situaciji da li će se neko pridružiti ili ne, ili investirati preko njega. Evo, to je to. A evo, tu su ovi Start Plus paketi, tako je. Znači, to su Start Plus, Senior Plus, Teddy Plus, to su ovi paketi koji se, znači, plati prva rata dvostruko, a kasnije onda pojedinačna rata mjesečno. Ja. Onda imamo još ovo For Partners, to su neki paketi koji su, isto tako jasno se vidi koliko i što donose, koji kupuju samo partneri od svojih provizija. Znači oni koji se malo bave, znači, preporučivanjem, sudjeluju u partnerskom programu, imaju određene provizije, mogu od tih svojih provizija uzeti ove pakete koji su im na raspolaganju. I imamo tablicu iz koje jednokratno možemo također vidimo koliki je diskont, koja je cijena, kolika je vrijednost dionica koju dobijemo, za ove manje vrijednosti mislim da se ne isplati, a tu se može također iz tablice ko želi, znači, kupiti paket dionica koji želi. I evo ovdje vidimo, znači, jedno, to ovdje vidimo ove voćke ili drva koji su posađene u ime ovih VIP investitora, tu imamo i certifikat o kojem je već puno puta bilo riječi na ovim webinarima, znači on ovako izgleda. Kad ostvarimo, znači kad otplatimo u potpunosti paket, onda dobijemo jedan takav certifikat koji se vidi na back office-u. Kada on bude prenešen na ta sredstva u holding, tada ovdje piše transfer crvenim slovima. I možemo isto tako naručiti, znači, jedan ovakav certifikat da dođe, znači, u papirnatom obliku koji, znači, dokazuje vlasništvo nad dionicama Euro Asian Rail Skyway System Holding Limited, koji imamo R, to je takozvani ERSS 1 i ERSS 2, o čemu je puno već bilo priče i govora, mislim da će još na sljedećim webinarima, kad bude bilo potrebno, neko objasniti šire točno što to znači, kao što je to bilo i do sada. Evo, ovdje imamo isto tako izvadak svih tih, znači svaki ima svoj broj, svaka investicija ima svoj broj, svaki paket ima svoj broj, količina dionica i tu je, znači, izvod koji se može naći na back office. I sad ovdje je malo onako za razmišljanje, da smo imali Bitcoin nekada, pa je on jako, jako rast, evo vidimo sad malo i pada, valjda će vjerojatno će opet rasti, to ne možemo znati, ali da je neko davno kupio Bitcoin za 1000 dolara, mogao je imati sad jako puno, milijuna dolara. Apple je isto tako bio interesantan prije 27 godina da se ulaže u njega. Vidimo da jako, jako su profitirali oni koji su to napravili. Isto tako i u nekim drugim kompanijama. I primjer da recimo 2020. pa da bude koju godinu kasnije, cijena Skyway dionica bude 15 dolara, onda jedan danas paket od 95.000 dionica ili koji možemo dobiti za 1000 dolara u 10 mjeseci po 100 dolara, znači bi vrijedio 1.425.000 dolara. Ako dividenda koju procjenjuju da će biti 1 do 4%,
bude recimo, pretpostavimo 2%, to će biti 28.500 dolara godišnje ili 2.375 dolara mjesečno, što je jako solidno, jako dobro za uloženje, da pače ne jako, nego izuzetno dobro, s obzirom na investirani novac, tako da to je ono što se može dogoditi, a naravno mi moramo procijeniti, znači, da li želimo i na koji način i s koliko sudjelovati, da li ćemo možda ići na veće pakete ili na neke manje pakete, znači to je naša odluka. Evo, znači Alibaba, Facebook, Apple i tako dalje, to su sve te kompanije koje imaju vrijednost dionica sada, znači Alibaba 154 dolara, Facebook 170, Apple 159 dolara. I evo, tu su primjeri nekih tih kompanija koje su krenule, evo, Apple 76, Google 98, Alibaba 2003, Facebook 2004. I sad imamo našu šansu, nije 2017, sad je 2018, da to iskoristimo. Evo, ja ću sad samo kratko, je već je 9 sati i 2 minute, ali vrlo brzo ćemo proći kroz partnerski program. Dakle, Skyway omogućuje i napravio jedan izuzetan partnerski program zato što želi da se ova informacija o Skywayu širi po svijetu, zato što želi da uvijek mali ljudi imaju koristi i od investicije, jer postoje vrlo mali investicijski paketi, veći, srednji, veliki. Želi isto tako da svi imaju koristi, znači, od tog jednog projekta i da što više ljudi zna za taj projekt, da što više ima malih i srednjih investitora, i povodom toga je omogućio u jednom vrlo kvalitetnom programu da svi oni koji to žele, po principu affiliate marketinga ili preporučiteljskog marketinga, znači da svatko ko informira, ko širi ovu informaciju o Skywayu i pritom postigne da se preko njega u Skyway nađe neki novi investitor koji želi investirati, koji želi biti prisutan u cijeloj ovoj priči, znači da bude nagrađen preko partnerskog programa Skywaya. Mnogim ljudima koji su radili ovakve slične modele poslovne za neke proizvode, projekte ili usluge je to vrlo interesantno, i oni koji imaju nekog iskustva znaju da ovaj program tako lagan, jednostavan, jako puno pruža, bez ikakvih uvjeta, bez ikakvih pritisaka, i to je ono što se meni izuzetno tu sviđa. A i svatko drugi koji jednostavno odluči informirati, proširiti tu informaciju dalje, zašto bi je držao samo za sebe, i ako naiđe na osobu koja je spremna i želi sudjelovati kao suradnik ili kao investitor, znači bit će nagrađena za to svoje djelovanje i zato što je ta osoba upravo preko nje došla u ovaj program. Evo, da ne bi ja sad tu puno pričao, to je jedna velika mogućnost da se dođe do dodatne zarade, do dodatnih provizija, šireći informacije o jednom ovakvom izuzetnom programu. Znači, u tom partner programu mi imamo 6 karijernih nivoa: partner, konsultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Partner postajemo odmah, znači nikakav problem, nikakvi uvjeti, samo ukoliko to želimo i ako prihvatimo opća pravila partnerskog programa i želimo sudjelovati u njemu, to onda kažemo našom, znači, odlukom, kliknemo na određeno mjesto i kažemo ok, prihvaćamo. Znači, tada postajemo odmah partneri i imamo pravo da ako preko nas direktno se upiše neka osoba koja će biti investitor, na tu investiciju mi smo plaćeni provizijom od 15%, što je jako visoko i jako dobro. Bez ikakvih naših ulaganja, pa čak se ne traži niti da smo mi investitori, mada bi to bilo nekako prirodno, ali nije nikakav uvjet. Dakle, bilo koji investitor kojeg nađemo, mi ćemo dobiti 15% nagrade na 15% od visine investicije, znači osobe koja je preko nas ušla u Skyway i investirala. Također, na drugoj dubini se dobiva 4%, na trećoj dubini 2% i na četvrtoj dubini 1%, znači izuzetno dobro. Praktički partner, se kaže, može postati odmah bilo tko samo svojom odlukom. Ukoliko je međutim malo aktivnija osoba, evo, i našla je dvoje osoba koje su investirale u Skyway 100 dolara, a i sama je investirala preko 100 dolara, onda ona dobiva nivo karijernih konzultanta i dobiva 5 dubina nagrađivanja u provizijama, i to onda iznosi 15%, 5%, 3%, 2% i 1%. Ako idemo malo dalje, onda dolazimo do toga da možda imamo tri osobe koje su investirale, direktno upisane osobe koje su investirale preko 200 dolara, i mi osobno da smo investirali preko 200 dolara, a da je ukupna investicija
naše prve dubine iznad 2000 ili iznad 2000 dolara, tada dobivamo 6 dubina provizija, 15%, 7, 5, 3, 2 i 1%. I tako se gradi posao i biznis ili nekakva poslovna karijera u Skyway-u, koja je zaista jednostavna i brzo se može ići po ovim nivoima, koji je zato zainteresiran i ko želi to iskoristiti. Dakle, dolazi se do pozicije mastera koji mora imati onda tri takva, ne mora imati, nego ako ih ima i ako ih želi imati, ako ih pomogne da to postanu, znači tri lidera u svojoj prvoj liniji, 1000 dolara vlastite investicije minimalno, i 5000 dolara ukupne investicije svoje prve dubine, prve linije i osobno svoje investicije. Tada postaje nivo mastera, ima 9 znači dubina proviziju i to su ovi postoci 15, 7, 5, 4, 3, 1, 0, 5, 0, 5, 0, 5. Zatim nakon mastera imamo eksperta koji postaje znači jedna osoba u karijernom partnerskom programu postaje ekspert kad ima tri mastera, u svojoj prvoj liniji može imati dva mastera i u trećoj neovisnoj grani može biti master negdje u dubini, ne mora biti direktno. Zatim mora imati 5000 dolara svoje osobne investicije i 10.000 dolara ukupno sa svojom prvom linijom i tada ima do 20, čak do 20. dubine pravo na proviziju, znači to su ovi iznosi 16, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 5, 0, 5, 0, 5 i od 10. do 20. dubine 0,3%. Da, ide ovo kasnije na YouTube, evo da odgovorim na to pitanje, znači snimljeno je sve. Evo, i imamo na kraju top eksperta, koji opet ima znači tri eksperta, jedan ekspert ne mora biti direktni, njegova ukupna investicija je tada preko 10.000 dolara za tu poziciju i ukupno može imati zajedno sa svojom prvom linijom preko 30.000 dolara investirano znači u dionice znači u Skyway. Tada dobiva još od 21. do 24. dubine po 0,1%, ali dobiva i nešto vrlo interesantno, a to je od 1% ukupnog prihoda i ukupnog, znači ukupne dobiti kompanije, tih 1% se dijeli na broj ekspera, na broj top eksperata kojih sad trenutno ima 19. Tako da, evo, to je jedna jako lijepa mogućnost. I ovdje je tablica koja sve to isto ukratko opisuje. Ovdje ćemo samo na brzinu spomenuti još jedan zanimljiv bonus, koji ukoliko znači je neko aktivan na svoje prve linije, ukoliko ima u roku jednog mjeseca, znači 30 dana u roku jednog mjeseca, više od 5 uplata rata paketa, tada, to jest ako ih ima 5, tada dobiva dodatnih 1% kojemu se unatrag računaju i na one preostale rate, dakle dobije na svakog ne 15 nego 16% na prvu dubinu za sve pakete koji su u tom mjesecu i sve uplate rata koje su u tom mjesecu išle. Ukoliko je u tom mjesecu ima 10 ili više takvih rata, tada dobiva još dodatnih 1%, znači dodatnih 2%, pa to je ukupno 17%, a ukoliko je to 20 uplata rata paketa ili više u roku jednog mjeseca u svojoj prvoj liniji, prvoj dubini, tada je to plus 3% ili 17% za sve ove karijerne levele osim eksperta koji ima u startu 16%, pa je kod njega to 19%, a kod top eksperta to znači može ukupno iznositi do 20% ako ima preko 20 takvih uplata. Evo, to bi bilo to. Ovo što se tiče maksimalnog pitanja, kada će biti webinari vezani za kojine, o tome ćemo biti sve pravovremeno obaviješteni u grupi ili na sljedećim webinarima koji će se održavati. Dakle, sve informacije će se dobiti i nije nikakav problem. Treba samo pratiti Facebook grupu i pratiti ove naše webinare koje održavamo, info sastanke po gradovima koji se također održavaju barem jednom mjesečno u svakom gradu gdje smo dosta aktivni i u principu nije nikakav problem doći do svih informacija. Evo, to je to. Ovo više nije toliko bitno. Evo, malo smo i možda koji minut duže. Ja sam pokušao ovo na kraju skratiti koliko sam mogao. Malo je možda bilo problema, neki su malo slabije čuli, možda je malo preskakalo. Nadam se da to nije bitno utjecalo, da se ne uspije čuti sve bitne informacije. Ja bih sada završio sa ovim webinarom. Evo, zahvaljujem se svima koji su bili prisutni i strpljivo slušali. Vidimo se opet na nekom sljedećem webinaru. Želim vam ugodan nastavak večeri i laku noć.